Ovdje nema svjetla ni na kraju tunela. Radno mjesto Ešefa Pajta pretvoreno je u jezero. Ovo jezero znači samo služi sad trenutno za snimanje filmova. I ovdje se znači snimio film remake i tako dalje. Generalno Vareš inače sad služi samo za snimanje filmova. Ali sve što se snimi, u Varešu se nema gdje pogledati. Već 7 godina Sead Parić je bez para. Njegovo radno mjesto je ukinuto. Kino je pod stečajem. Ma nema nikoga, eto ja dođem, navratim. Jednostavno održajem ovo malo, eto, da, u funkciji do boljih vremena. Bolja vremena teško da će doći. Još malo pa stečaj i uopće. I crkva bi mogla pod stečaj. Fra Bono Tomić ove godine vjenčao samo 2 para. Zadnje vjenčanje je bilo 16. listopada, evo, tad smo imali. I kažem, nemam novih najava do konca godine, nitko se nije više prijavio za vjenčanje ovdje u Varešu. U bendu Denisa Redžepagića niko nije oženjen. Što se ne ženimo? Nemam vremena. No vremena na pretek ima Hajrija Skulo. U njem butik rijetko ko navraća. Mušterije ne može privući ni Šeherzada, niti niske cijene. Najskuplja 60 maraka. Najskuplja. I to je opet skupo. Kad ti ponudiš, kaže 60 maraka, ima šta jeftinije. Ima. Jeftinija je jedino radna snaga. Izböl. Svet! Alija Balta je sretan čovjek. Ima posao. Samo ovo ovdje što se ovo bavi šuma, što je... Ima ono svega ovdje i rudi, nema šta nema ovdje, sam već što ne radi, ne znam. Ešef je, reko smo, nekoć bio rudar. Onda su došla Harisova jata i gurnula rudnik pod vodu. Dole su bile pumpe, bio je bager koji su zatrpan, bager i ne znam, još neka mašina. Ja sam da je neka vušlica tu zatrpana, ne mogu tačno da tvrdim, ali znam da je tu to poplavljeno, znači i još uvijek se nalazi u jezeru. Plaću je ovdje zarađivalo 3000 ljudi. Pa ti radnici generalno se svak snalazi na svoj način. Naime, evo ja se snalazim, ja sam 7 godina na birovu, ja radim, berem gljive, berem šišarice. Ajde mali ti tamo, ti Silvire, tanda se rasporedimo, možda vidimo i malo da šta. U ovom terenu bi trebalo biti. Evo lišćarki. Gdje su more? Ajde zađu malo tam, ali one pokazuju gdje je vrgen. Šta je ono mali dole? Iza Nijelice gdje vidi šta je. Vam ova deblja, iskus. Evo ga mali još jedan gore. Daj, sjeci ga da vidimo u ovoj mešćini. Druga je klasa, ali polijep. Odličan. Eto, kilo u njemu najmanje ima. Gljive prehranjuju i Hikmeta Islamovića. I on je rudnik zamijenio šumom. Nećemo još saliti. Idemo dalje. Dalje je naravno samo šuma, koja Hikmetu i njegovom sinu obezbjeđuje zalihu za zimu. Ima Selvire! Aj, bit će. Tek smo počeli. To je jedna obična zimnica, možda da se prezimi čovjek i to na zoru. Osnovne namirnice uzde za zimu i snijeg ovdje velike bude zimu, nemaš otkud dovući. To što si donio u kuću imat ćeš do proljeća. Za radnike šumarstva nema zime, barem dok su uz vatru. Nekad su radili manje, a imali više. Bilo je dobro preduzeće. I za rata, ono, kad smo počeli raditi. I privatizovali se i... Privatizacija je obuhvatila i konje i volove. I sad privatizirana animalna zaprega državnu šumu izvlači državnim putem.
Ja mislim da je općina Vareš jedina općina u Bosni i Hercegovini koja ima 32 km makadama u kategoriji regionalnih puteva. Zato Varešaci ovaj put uglavnom koriste jednu. Onda kada napuštaju rodni grad u kojem ostaju samo starci. 2007. 58 rođeno, 106 umrlih. 2008. 67 rođeno, 99 umrlih. I 2009. 55 rođeno, 85 umrlih. I u arhivima Fra Bona Tomića crna je statistika. Evo, 45. godina. Pogledajte podatak. Dakle, 139 krštenih u Župi Vareš nakon Drugog svjetskog rata. To je godina, dakle, završetak rata gdje je bilo i gladi, gdje je bio isto tako težak život, ali tada se, dakle, u Župi Vareš krstilo toliko osoba, za razliku od danas. Evo, 114 osoba je kršteno u Župi Vareš 1918. godine. Dakle, period kad je isto bio težak život, ali i tada se više djece rađalo nego danas. Školska zvona uskoro neće imati kome da zvone. Djece je sve manje, ali i nacionalizma je sve manje. Biblija i Kur'an na istoj su polici. Uglavnom, sve je pod kontrolom ravnateljice i njenog zamjenika direktora. Nije stvar nikada bilo problema između nas, a također nije bilo problema ni između nastavnika, ni učenika na, recimo, nacionalnu osnovu, tako nešto slično. Uglavnom, ako je problem kod učenika, to je problem oko lopte, problem oko klikera i tako dalje, što se dešava i u drugim školama. Redovita nastava je odvojena, a u ostalim segmentima gledamo da se djeca druže. Znači, djeca odlaze zajedno na ekskurzije, na izlete, organiziraju zajedničke disko večeri, nastupaju zajedno u sportskim ekipama. Imaju čak i iste nastavnike. Dobro jutro. Sjedite. Na prvom času Mario Jerković bude nastavnik povijesti. A Njemačko carstvo, šta se dešava sa područjem Danijela? Nastala je Jurkiću. Onda na drugom času uđe u bošnjački razred i postane nastavnik historije. Dobar dan. Sjedite. Muhamede, na istoku, tamo negdje iza kojeg kontinenta? Nera, iza Afrike. Ali šta još nije u to vrijeme bilo utvrđeno? I članovi benda Denisa Redžepagića nekad su bili u različitim razredima. Jedni su učili muzičko, drugi glazbu. Sad sviraju zajedno. Nema tih problema, bar nikad nije bilo ni u mojoj generaciji, nisam baš to nikad. Tako, ono puno ima priča o tome, a u stvari nema toga toliko uopšte. Takve priče uglavnom plasiraju mediji. No to se Varešaka baš i ne tiče. Oni svakako čitaju jučerašnje Lijepo novine. vas molim, večernje novine. Evo, izvolite. Hvala lijepo. Da. Ne, evo, večernji list. Hvala lijepo. Evo vidite, jedan od pokazatelja situacije ovdje u Varešu je dnevni tisak. Ovdje u Vareš večernji list, kao nigdje drugo, ja mislim, kao nijedan drugi grad u federaciji, u državi Bosni i Hercegovini, stiže sa danom zakašnjenja. Jedino što u Varešu ne kasnije privatizacija. Došla je točno na vakat i odnijela sve što vrijedi.